sada vi? Ja sam Cat, a ovo su cvrčci! Može preživjeti zimu. Cvrčci su u opasnosti. Ne baš ih zim moraš spasiti. Ne dolazi nitko. Dolazi vam jedino zima. Kakva naivnost. Ako ne slušaju tvoje riječi, možda će čuti tvoju pjesmu. Pjevati možeš na glas da te čuju. Vrijeme da stane i nestane sve. Mala angažirana si. Pjevati mogu i ja, možeš i ti. Jadnica još je u šoku.